Dobar dan, ja sam Kristina i danas ću vam pripremiti kolače čokolade i džumbira. Prethodno smo rastopili čokoladu na maslacu, dodali smo slatko vrhnje i sad ćemo tu smjesu umiješati sa dva cijela jaja i jednim žutanjkom. Dobro ćemo promiješati. Zatim ćemo dodati džumbirov sok, gustin i mlijeko. Te brašno po potrebi dok se smjesa dovoljno ne zguste. Dobro ćemo izmiješati da ne bi bilo grudica. Otprilike smjese za tijesto treba biti gustoće kao puding. Inače, kolač džumbira i čokolade je savršena kombinacija, pogotovo zimi, a ljeti kao u kombinaciji sa sladoledom vrlo osvježavajući. Kad smo sigurni da nema nikakvih grudica u smjesi, smjesu ćemo premjestiti u pobrašnjeni kalup za pečenje. Inače, ovu smjesu se možete peći i u onim malim kalupićima kao za sufle. Isto je dosta zgodno. I u njima se ono može i servirati. Kolač ćemo staviti u pečnicu na nekih 160 stupnjeva, nekih 15 minuta. Ovisno o pečnici, znači da je kolač gotov kad od zgora dobije svoju koricu. Ne smije biti zagoren, mora biti mekan i sočan. I to je to. Dobar tek.